moć je zavodljiva, svi je žele. I nema zapravo ništa lošega u tome, jer većina nas treba i mora osjećati se u kontroli, biti bitni i moćni u nekom aspektu svoga života. Jer sve na svijetu, bilo da se radi o prijateljstvu, ljubavi ili poslu, vrti se oko zauzimanja pozicije više ili manje moći. A kako to izgleda u odnosima između muškaraca i žena, saznajte u nastavku. Nikša ovdje s portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sada se vratimo današnjoj temi. Što uopće znači biti u poziciji moći? Onaj tko je u poziciji da više traži ili manje treba je onaj tko je u poziciji moći. A da bi uopće došli u tu poziciju, trebate prvo zavladati samim sobom, svojim mislima, osjećajima i ponašanjem. Jer sve dok drugi, okolnosti ili vaše potrebe diktiraju kako ćete se vi ponašati i kako ćete se misliti i osjećati, vi zapravo ćete dobivati u životu sve ono što ne želite. Jer vi niste taj koji je u kontroli. Ako, na primjer, ste usamljeni i tražite nekoga, bilo koga, tko će popuniti tu prazninu koju osjećate u sebi, većinu puta ćete naići na ljude koji će to iskoristiti protiv vas. A vi ćete naivno predati svu moć nad sobom prvoj osobi za koju pomislite da bi mogla ispuniti tu potrebu i osjećaj koji imate. Jer kad uđete u taj odnos iz te pozicije gdje vi nešto trebate i tražite, a ta druga osoba vam jedina može to dati, vi ste predali svu moć toj osobi i ona će se početi ponašati kao diktator. A vi ćete iz straha da je ne izgubite i da vas ona ne ostavi ispunjati sve njezine prohtjeve, samo da bi vas ta osoba opet na kraju ostavila. Jer nitko ne voli i ne cijeni ljude koji ne vole i ne cijene sami sebe. Zapamtite to. Zato bi se trebali izbjegavati ponašati na takav način. Osim naravno ako niste mazohist i želite ući u odnos sa nekim manipulatorom i nasilnikom. Onda se slobodno možete ponašati tako. Ali ako želite biti osoba u kvalitetnim odnosima, onda trebate nastupati iz pozicije moći. Osobe koje nastupaju iz pozicije moći su osobe koje su emocionalno stabilne, koje znaju svoju vrijednost, koje poštuju sebe i koje znaju postavljati zdrave granice. Takve osobe neće tolerirati drame, ljubomorne ispade i problematično ponašanje druge osobe koliko god im ona zanimljiva i privlačna bila. Isto tako neće ostati u odnosu sa nekom posebnom, divnom, najljepšom ženom ili muškarcem ako ih ta osoba ne poštuje i ne cijeni. Zato što te osobe znaju svoju vrijednost. I jednom kad se vi počnete tako ponašati, kada budete znali svoju vrijednost i nastupali iz pozicije moći, vidjet ćete kako će ljudi biti prirodno privučeni vama. Pogotovo ako ste muškarac. Jer većina žena želi i traži muškarca koji je vođa, na kojeg se mogu osloniti, koji će im biti sigurna luka, koji je u kontroli sebe, svoje okoline i kojeg na kraju krajeva ni one same ne mogu kontrolirati. A da bi se u to uvjerile, 99% žena će vas na jedan ili drugi način, svjesno ili nesvjesno, testirati. I ako padnete taj test, ta žena će se jako razočarati, jer većini žena je potrebno da zna da ste vi najbolji muškarac kojim ona može biti. A to je tako, najkraće rečeno, zbog hipergamije. Preferencije žena da traže i budu sa najboljim muškarcem kojeg mogu privući. A to najbolji je zapravo jako široka kategorija i o tome ću napraviti jedan poseban video u kojem ću o tome puno detaljnije govoriti. A ono što je bitno da razumijete u kontekstu igara moći unutar odnosa je da većina žena treba misliti i osjećati da ste vi bolji od nje da bi ona odlučila se biti s vama. I upravo je tu greška koju mnogi muškarci rade na početku kada prilaze ženi i ponašaju se kao da je ona bolja od njih. Stavljaju je na pedestal, uzdižu je u nebesa i ispunjaju sve njezine želje i prohtjeve, misleći da će tako zadobiti njezinu pažnju i ljubav. Ali zapravo tim ponašanjem oni šalju njoj signal da oni zapravo nisu vrijedni njezinoga vremena, truda i energije. Jer čim se vi morate previše truditi i dokazivati svoju vrijednost, vi se ne ponašate kao osoba koja je u poziciji moći. I žene to intuitivno znaju. I onda će kroz glavu proći nešto sljedećega. Dobro, šta ne može privući nijednu drugu ženu pa se uhvati ovako i trudi se oko mene. Ili ako je obasipate pažnjom, poklonima, uslugama i komplimentima, ona to može protumačiti kao da nešto skrivate, da imate neki nedostatak koji želite nadoknaditi time. Tako da ako se ponašate na takav način,
Sve što ćete dobiti od žene je da ona izgubi interes za vas. Jer prilazite iz pozicije manjka moći, nekoga ko nešto treba i traži. A ljudi su priučeni ljudima koji imaju moć. Pogotovo ljudima koji imaju moć nad drugima. A da bi imali moć nad drugima, prvo trebate imati moć nad samim sobom. Zato prestanite prilaziti drugima iz pozicije prosjaka koji nešto treba i traži i zauzmite poziciju moći gdje vi imate opcije i vi vrijedite. Toliko od mene u ovom videu. Ako želite naučiti kako biti asertivniji, moćniji i samouvjereniji, kontaktirajte me putem linka u opisu videa i dogovorite termin za besplatno savjetovanje. Do nekog sljedećega puta čuvajte sebe i druge. Vidimo se.